Do sljedeće priče nije bilo lako doći. Nasuprot Vrlici penjimo se na prvo brdo iznad jezera Peruča. To je sam početak našeg puta, ali i kraj asfalta. Dalje idemo bijelom cestom. Solidan put uskoro se pretvara u stazu kojom nije baš udobno voziti. Dva minska polja dalje dolazimo do napuštenog sela. Iza toga cesta se pretvara u put kojim prolaze samo koze i lade nive. No ni njima nije lako. Na drugom brdu od Peruče, lada treba odmor i hlađenje. Preko snijega i kamenja, sa trećeg se brijega spuštamo u podnožje Dinare. Tamo je još do rata bilo selo, ali sad ovdje živi samo Keko. Da nije bilo našeg vodiča Ante, Keku nikada ne bismo pronašli. Dobar dan! Ja sam Sanja. Jako sam. Keko se rodio u Vrlici, odrastao u Slavoniji. No majku je srce uvijek vuklo nazad u poddinarski krš, pa su se ona, Keko i brat Mate prije 20 godina vratili. Ratno su vrijeme proveli u jednom selu pokraj jezera, a kad su umrli najprije brat, a potom i majka, Keko se odlučio vratiti u selo pod Dinarom. A dobro da vas pitam, evo, tu ste sami u ovim ruševinama, u ovoj sami, pustoši. Sami, on je uvijek straža, ima uvijek po dvojica kartalju. Ima i po četiri, uvijek se čuju. Ma di? Evo, ono da dolu, ono je. U selu ne vidje smo ni ptice, a kamoli čovjeka. Jedini trag života, Kekina je zemunica. Pa koliko tu prostora, ništa? Eto, to je sel. Ima još gore jedan krevet i gore... A ima kat? Ima kat, ima mali kat. Jedan metar visoko i tu može se isto spavati. Na primjer, da najde neki četnik, ja bi ga primio. Tu se kuha, jel? Tu je, na primjer, to je samo za vanilje se kuha. A može vani se i ovdje se kuha, no. Isto. I ovdje se kuha. A šta je ovo? To je riža i manistra. Dalmatinski. A dobro, nije vam to malo? A nije malo, ne treba veće. Ne treba veće? Ne, veće ne treba. Veće. I dobro, kad je vani bura, kad je hladno. Snijeg, kako je ovdje? Snijeg, bura. Dobro, toplo. Snijeg pokrije, ovo je toplo. Kad Keko odlazi od kuće, vrata se zatvaraju sa čak 6 ključeva i posebnim patentom koji samo on zna otvoriti. Tako je naš snimatelj ostao zarobljen. Ajde, jebi ga, sad otvorite. Pištolj za pasom i sjekira u ruci, puna su ratna sprema bez koje Keko ne napušta kuću. Do vode ima sat vremena hoda, a do prvih ljudi dva. A je li ima vukova ovdje? Vukova, ja nisam vidio vuka, sad ovdje nije. A vijeli su jedno, dva puta, dvije noći se vijeli. U Lupoglavi se vijeli, pa su ovdje gore na strani malo vijeli. A to, ko zna je li to vuk? To je taj problem. To nije vuk. A šta, moguće da je čovjek? Ma nije to ni čovjek, ne zna čovjek tako vije. Ovo ja bi znao, bi čovjek koji je naučen, znao bi, ali nije to. To nije vuk, nije čovjek. A šta je? To je nešto drugo, iz svemira, što je stiglo. Iz svemira? Da. To su vanzemaljci, ali nisu ni vanzemaljci, oni su u stvari okotili se na zemlji i onda žive na zemlji. Znači da su zemljani. I oni vole ovu planetu zemlju kao i mi. Imaju i oni djeca svoju kao i mi. Jeste ih vidjeli? Jesam, vidio sam. I kakvi su? Ha, ima i dvije vrste. Ima i mali do metar i po, a ima ih veliki od metar i po pa do dva metra ima čak. Ti su crni malo veći. Te imaju dvije ruke, dvije noge.
a ovi manji imaju 4 ruke, 2 noge. Bića iz svemira stigla su po dinaru ovakvim brodom. Imao višak plina. On je pao na zemlju i onda su ga ovi naši iz ovog svemira, dijela svemira, to je na... Šta piše, dugačak je najmanje 3000 km, debel 2000 km. Da. Ajme, meni. To je ga, svemir, mlječni put, svemir, ovaj naš, čitav svemir, ovaj naš. A što je ovo? E, to je maglina. Odatle dolaze ovi veliki. Ovi što su dobri? I što su dobri. Aha. I konjolice. Ima dvije što su loše i što su dobri. I svi su iz magline? Iz magline. Ali nisu sve iz magline. E, ti crni nisu iz magline. No, odakle su oni? Oni su surana. Ovo su zlikavci iz magline, konjolici. A ovo oni dobri, veliki divovi. Zemlja je na samom kraju svemira, a u njegovom središtu je raj. To je ploča promjera 50.000 km, kaže Keko. U raju je velika svjetlost. S ove strane, ovo je druga strana raja. Vidite veliku svjetlost. Ogromna svjetlost. Tu se ne može gledati jer bi oslijepili. Uh-huh. Ali s druge strane raja imaju oblac i tu je... Kako bi vam kazao, kao kad se čovjek napije i kad ima svoju ženu sa sobom. E onda mu se, sve mu je raj, ima ljubav, znate, uživanje, najveće uživanje, evo samo se smije, to je raj, znate, raj, uživanje, skroz, non stop, bez prekida. A tko ide u raj? U raj, ko ide? Čovjek koji ima čisto srce. Hoćete vi u raj?